dva dana, evo ne znam kako smo nazvali, ali možda najte evo, ne tema, afera, vidimo da su vrlo široki spektar visokih dužnosnika vladajuće stranke i vlade kontaktirali šefa javnog poduzeća Hrvatskih šuma sa različitim prijedlozima o zapošljavanjima, raspitivali se za određene ljude koje rade unutar toga, pa i na najnižim razinama, za ljude koji se zapošljavaju u sezonskim poslovima, za dakle poslove nekih tvrtki. Dakle, pitanje je kako to komentirate. Je li to što vas iznenađuje? Pa Andrej Plenković je stvorio samoposlugu od Hrvatske, a račune ispostavlja svim ljudima u Hrvatskoj. I to je danas vidljivo, mislim, to je, hajmo, sada imate i dokaze za to. Mene samo zanima dokad će to ljudi trpiti. Dokad će trpiti da ih se pravi budalama, da oni plaćaju iz svojih plaća sve ovo što on danas radi. Jer cijeli dojam koji se stvara u javnosti je da, eto, oni imaju 30%, niko im ništa ne može. Ljudi, to je plaćeno. Neovisni analitičari koji procjenjuju da je to tako, oni su plaćeni. Čime su plaćeni? Pa plaćeni su upravo iz ovih tvrtki, iz ustanova, iz županijskih i lokalnih proračuna, da bi stvarali taj imaginaran dojam. A kad se stvori taj imaginarni dojam, u tom trenutku Andrej Plenković otvori samoposlugu. I ne može se više govoriti da on ne zna. Što ne zna? Što konkretno Andrej Plenković ne zna? Pola njegovih ministara je završilo u pritvorima i sa optužbama. Sada njegov najuži kabinet. Pa stvarno, s razlogom moram postaviti ljudima pitanje, ljudi, dokad će vas neko magarčiti? Dokad vam netko može prodavati priče, dokad ćete vi to plaćati iz svoga džepa? Koliko još, što se još treba dogoditi da vi i to istrpite? Ma mi ne govorimo o nekome s ulica, mi ne govorimo o nekome Andrejevom prijatelju. Mi govorimo o najužem njegovom dijelu kabineta kojeg je on birao. Opet ću reći, ili čovjek ima problem pa ne zna prepoznati i ne zna definirati tko je kakav i tko je za što sposoban i tko je kada što napraviti, ili je isti kao i oni. A iz poruka možemo vidjeti vrlo jasno da je on za sve davao odobrenje. Vlast korumpira, apsolutna vlast apsolutno korumpira. A valjda vam je i ovo danas dokaz da je to tako. Andrej Plenković je doslovno stvorio samoposlugu od cijele Hrvatske. Pa prvo pitanje glavnoj državnoj odvjetnici će biti zašto ovo već nije za ovo nije pokrenuta istraga. Dakle, ako je istina, a evo, Andrej Plenković je sam rekao da su neke medijske kuće već ovo imale. Pa ako su medijske kuće imale, onda i DORH trebao imati. Ako je DORH imao, zašto nije pokrenuta istraga? Je li pokrenuta istraga? E, to su pitanja na koje će trebati glavna državna odvjetnica odgovoriti sada kad dođe u Sabor, zašto smo pokrenuli skupljanje potpisa. Nemoguće je da zbog iste stvari netko završi sa optužbom, a neko drugi kaže, pa šta, nije problem. Što točno nije problem? Ili zakoni u Hrvatskoj vrijede jednako za sve? Po meni bi trebali vrijediti jednako za sve. Imate li vi pravo namjestiti nekome posao? Imate li vi pravo zlouporabiti svoj položaj? Trgovati utjecaj? Imate li vi osobno, vi, pravo na to? Nemate. A zašto onda na to ima pravo glasnogovornik vlade? Zašto na to ima pravo predsjednik vlade? Šef Hrvatskih šuma? I tako dalje, i tako dalje. Kako vas to ne boli? Jesu li zakoni u Hrvatskoj trebali biti jednaki za sve? Pa kako vas osobno ne boli da za vas to ne vrijedi, da vi morate odgovarati po zakonu, a to oni ne moraju odgovarati po zakonu. I da DORH ne radi ništa po tom pitanju. A da još
slavodobitno predsjednik vlade kaže da to nije tema i da, da je medijska kuća dobro procijenila. On procjenjuje, tko što dobro procjenjuje. On je taj koji govori što je tema, što nije tema. Oni su ti koji plaćaju iz naših proračuna i naših novaca dojam da je sve super u Hrvatskoj. Pa dobro, kad je sve super, onda molim vas, krenite vi koristiti svoj položaj, trgovati utjecajem, jer imate pravo ne završiti u zatvor, isto kao i oni. To je Hrvatska. To je Hrvatska po njihovoj mjeri. Po mojoj mjeri, na to niko nema prava. To nije Hrvatska u kakvoj ja želim živjeti. U kakvoj želim da moja djeca žive. Zakon treba vrijediti jednako za sve. A on prvi bi trebao pokazati svojim primjerom kakvu mi Hrvatsku želimo. On prvi. I kad ste bili, dakle, dužnosti, niste imali neke situacije da je neko pokušao opet da se razgovorio, neko oslavio, nešto nije bilo takvih situacija? Ljudi, u svakodnevnom razgovoru vi imate takve situacije. A vi samo birate, hoćete vi odgovoriti na te situacije ili nećete odgovoriti na te situacije. Od trenutka kad sam postao gradonačelnik do danas. Ma ne pada mi na pamet. Pa ja se borim, ja sam ušao u politiku da se to promijeni. Ne pada mi na pamet koristiti državne poslove za uhljebiti ljude. Pa to nije ono za što se ja borim. Pa ja želim da se u državne tvrtke, u ustanove, zapošljavaju oni koji su sposobni. Oni koji odgovaraju natječajima, da ti natječaji budu pravedni, transparentni, jasni, jednaki za sve. Pa ćete onda dobiti kvalitetne ljude i dobit ćete stvarno da državna uprava, javna uprava, državne tvrtke, državne ustanove budu servis građanima. Pa radi toga sam ušao u politiku. A to je ono što oni ne poštuju. To je ono za što njih nije briga. Zato kažem da su stvorili samoposlugu od države. A da račun plaćate i vi i ja. I svi drugi ljudi u Hrvatskoj. Zato pitam dokad. Koliko još ljudi trebaju trpiti? Što im još nije jasno? Koji dio im nije jasno da oni plaćaju račune za tu samoposlugu Andreja Plenkovića? Što se još treba dogoditi da kažu dosta? Pa vjerujem da će se danas sve skupiti. Očekujemo je. Ma odgovoriti na puno pitanja.